Evo Vedrane, prošli su 2 dana od utakmice s Poljskom, jeste se uspjeli odmoriti nešto? Pa jesmo, uspjeli smo se odmoriti. Radimo na dobroj atmosferi, igrači su tu. Osjeti se zajedništvo, osjeti se dobra atmosfera. Jučer je bio dan odmora, međutim danas već spremamo se za sljedeću tekmu za Ruse. Dobro, da se vratimo malo na Poljsku, važna pobjeda na otvaranju Europskog prvenstva. Ma je, kako ne, mislim najvažnija je bila pobjeda. Međutim, osjetio se kod nas grč s obzirom na rezultate na prošlim kvalifikacijama, s obzirom da se nismo ni kvalificirali i da nismo ostvarili pobjedu već dugo na Europskom prvenstvu, ali kao što ste rekli, najvažnije je bilo i pobijediti, uzeti 3 boda na otvaranju. Dobro, nije bila lagana utakmica kao ni sve na Europskom prvenstvu, tako nijedan protivnik ne može se tek tako pobijediti. Ma normalno, pa svi dolaze na Europsko prvenstvo pripremljeni, svi dolaze sigurno upoznati sa protivnicima, tako da Poljaci su napredovali, što se i vidjelo u našoj utakmici, i na taktičkom i na fizičkom planu. Nije nam bilo lagano, međutim, najvažnije, uzeli smo 3 boda na način da smo iskoristili naše šanse. Drugo poluvrijeme su nas iznenadili sa agresivnošću, što nismo znali dobro odgovoriti, ali eto, na sreću uspjeli smo se obraniti i uzeti 3 boda. Slijedi utakmica sa Rusijom koja je prema svim najavama favorit u našoj skupini, ali naravno da nismo bez izgleda. Pa, Rusi sigurno spadaju u sam vrh svjetskog fucala što se tiče taktike, što se tiče individualne kvalitete. Dobro ih poznajemo, igrali smo u zadnje vrijeme dosta puta s njima. Sigurno da ćemo se dobro pripremiti i nadam se da ćemo u najmanju ruku pružiti dobar otpor. Svi pričaju o tim njihovim Brazilcima, koliko je stvarno Rusija jaka za gledatelje koji ih baš dobro ne poznaju. Svi ti Brazilci koji igraju u Rusiji su tamo s razlogom. To su igrači koje su ruski klubovi doveli kao pojačanje u svoje klubove. I s vremenom, naravno, dobili su rusko državljanstvo, igraju za reprezentaciju. Sigurno se radi o igračima koji možda imaju mjesta i u brazilskoj reprezentaciji. Kako se onda suprotstaviti takvim Rusima, jel postoji neki recept? Pa nema, moramo jednostavno biti svi unutra, kako se ono kaže. Mislim da će biti ključ da igramo sa više igrača i da budemo jednostavno u utakmici što duže. U smislu da svi igrači možda češće se i rotiramo, ali da nekako svježi dođemo u završnicu. Jer znamo da njihova kvaliteta dolazi do izražaja kad nastupi umor. Hvala. Molim.